Evo ja vas isto pozdravljam, sve novinarke i novinare i snimatelje. Hvala vam što ste došli na ovu konferenciju. Evo ja ću progovoriti o ovom liturgijskom dijelu komemoracije, molitve za sve žrtve Bleiburške tragedije i križnih putova. Kao što je gospodin Kovač već spomenuo, Ravnateljstvo dušobrižništva za Hrvate u inozemstvu, koji je zapravo zajednički ured Hrvatske biskupske konferencije i biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, zajedno s Hrvatskom katoličkom misijom u Klagenfurtu, priređuje misu zadušnicu u župnoj crkvi u Bleiburgu u petak 13. svibnja s početkom u 18 sati. Tu će misu predvoditi ravnatelj dušobrižništva za Hrvate u inozemstvu, veličasni Tomislav Markić. Izravni prijenos omogućuje Laudato televizija. Na misi će liturgijsko pjevanje voditi zbor nacionalnog svetišta Svetog Josipa iz Karlovca. U liturgijskoj asistenciji bit će Franjevci konventualci sa Svetog Duha ovdje u Zagrebu i nekoliko časnih sestara će isto tako doći na tu misu. U toj crkvi ima 360 sjedećih mjesta, evo, čisto za informaciju. Naravno, misa će biti na hrvatskom jeziku i evo, očekujemo poglavito sudjelovanje hrvatskih katolika iz hrvatskih katoličkih misija Klagenfurt, a isto tako i susjednih hrvatskih katoličkih misija u Austriji. To je dakle što se tiče petka 13. svibnja, 14. svibnja. Na Mirogoju će biti, kao što je opet rekao gospodin Kovač, civilna komemoracija žrtava Bleiburga i Križnog puta. Iako je to civilna komemoracija, u programu je predviđen i molitveni dio. S katoličke strane, katoličku molitvu za žrtve izreći će generalni tajnik Hrvatske biskupske konferencije, veličasni doktor Krunoslav Novak. Istoga dana bit će slavljeno i središnje misno slavlje, središnja misa zadušnica u svetištu hrvatskih mučenika u Udbini s početkom u 12 sati i 15 minuta. Misu će predvoditi đakovačko-osječki pomoćni biskup Ivan Ćurić. Svi oni iz Hrvatske koji žele evo, komemorirati žrtve Bleiburga i križnih putova pozvani su doći na misu u Udbinu te dostojanstveno se molitveno spomenuti svih žrtava. Sav ovaj program i na Mirogoju i na Udbini u izravnom prijenosu prenosi Hrvatska radio televizija. Evo, to je ono što sam vam ja htio danas prenijeti.